jedna velika fešta u centru grada. Počelo je sve utorak sa paljenjem zapada Kantride i polaganjem vijenaca na svojem ploču svim poginulim pripadnicima Armade, navijačima Rijeke u Domovinskom ratu. Večeras smo odlučili napraviti dvodnevni koncert, prije svega u petak riječkih bendova, znači rirok bendova, među kojima su mnogi navijači Rijeke i članovi Armade. Znači, svirali su nam večeras Led 3, Amfas, Mandrili, Kreše kisele kiše i Blagdan Band, koji svira najveće navijačke hitove Armade i Rijeke. Sutra od ranog jutra okupljanje na gatu Karoline Riječke, gdje je moguće pogledati na video volu utakmicu Rijeka Hajduk, s obzirom da veliki broj ljudi ostao bez karata, nakon čega će svirati Kantridesi i Koktelsi uz goste iznenaženja, što će biti riječki band Pleteri. Nadamo se nakon pobjede Rijeke da će se pol grada sliti u centar grada i da će biti jedna nezaboravna fešta u srcu grada. Ono što su svi čekali, doživjeli su, to je ta veličanstvena bakljada Armade 1900 baklji i 87 raketa koje je zapalio centar grada i Trsat, i to je nešto što ćemo svi pamtiti čitav život. Najbolja proslava do sada i najbolje smo u cijeloj Hrvatskoj i na cijelom svijetu. Volimo Rijeku više od svega. Oh!